Charles Bukowski napisao je pjesmu Čak je izgledao kao pristojan momak, koja je uvrštena u njegovu antologiju Tragedija lišća. Uredno je spakirao stvar po raznim dijelovima. Poslao noge teti u St. Louis, glavu vođi skautske čete u Brooklyn, trbuh razrokom mesaru u Des Moines, ženske organe poslao mladom svećeniku u Los Angeles, nadlaktice bacio psu i zadržao ruke da bi ih upotrebljavao kao kliješta za orahe od svega. A od svega preostalog je izabranih dijelova kao prsa i guzovi skuhao je juhu koja je začudo bila bolja od okusa koji je ona ikada imala. Potrošio je novac iz njene ručne torbice, kupio je dobro francusko vino, grah, pola kile marihuane i 2 male papige. Kupio je kicova sabrana djela, 4-kutni svileni rubac od mesa i pol, škare sa ručkama od slonovača i kutiju čokolade za svoju kuće vlasnicu. Onda je pio i jeo i spavao 3 dana i noći i kad je došla policija izgledao je vrlo prijateljski i sabrano. I cijelim putem do postaje govorio o vremenu, planinskoj boji, raznim takvim stvarima, nije uopće izgledao kao ta vrsta ubojice. Vrlo čudno.